Onak 90. 32. 80. Jeste kupili taj stan ili ste u najmu? U najmu. Koliko plaćate mjesečno najam? 400 eura. To ste kupili? To sam kupio 2013. Kad se još moglo kupiti. A tad je bilo 32 kvadrata, na Savici je bilo 48.000 eura. Naš stan. Kad ste to kupili? Ne znam, prije 4 godine. Kakva je cijena bila? 2.300 eura, mislim. Po kvadratu? Da. Je li to vama previše, premalo? Tada mi je bilo previše. Sada je jako malo iz ove perspektive. Mislite da je to prenapuhano? Pa kakve su cijene? Ne. Ne. 80 kvadrata, 400 eura, ne. Je li to negdje u centru ili? Ne, kod rotora. U drugim državama su cijene nekretnina počele padati. Mislite da će to biti kod nas i kada? Nadam se. Korekcija starogradnje, da, novogradnje nešto manje. To je to što, mislim, svi priželjkujemo, ali kako čekam da padaju, tako oni neprestano rastu. Misliš da su danas cijene najamnine, stanova, nekretnina preskupe u Hrvatskoj? Iskreno ne znam. Koliko sam čuo, jesu visoke, a sad baš koliko su točno, faka ne znam. Misliš da su danas cijene nekretnina u Hrvatskoj prenapuhane? Da. Misliš da je mladoj osobi teško pronaći neki stan? Je, je. A mislite da danas su cijene nekretnina prenapuhane? Za naša primanja vjerojatno jesu. Ili vam to bila prihvatljiva cijena? Pa, očito sam kupio pa je bilo okej. Okay. A mislim, u današnje vrijeme, s obzirom da je to sad gore otišlo oko 120%, samo si postavljam pitanje ko si danas može kupiti kad je činjenica da je plaće su recimo otišle 50%. Razlika je jasna, jel?